Možda mi igranje košarke i ubacivanje lopte u koš ne ide tako loše, ali znam nekoga kome to ide prilično dobro. On je naš najpoznatiji i najuspješniji košarkaš, Džanan Musa, koji će nam se javiti sada iz daleke Amerike. Ćao, Džanane! Kako si? Ćao, evo dobro, upravo došao na trening, kako ste vi? Kako si ti danas započeo dan? Oko 6, ujutro otišao na pecanje od 6 do 10. Poslije toga ručak i evo sad na trening došao. Imaš li ritual koji nikada ne preskačeš? Uvijek desnom nogom ulazim u dvoranu i uvijek desnu patiku oblačim prvu. Sa koliko se godina počeo baviti košarkom? A općenito košarkom, generalno sam se počeo baviti kad sam imao možda 7, 7 i pol, možda 8. Najdraža utakmica koju si gledao? Koju sam gledao, zadnja utakmica Kobe Bryanta kad je zabio 60 poena protiv Utah Jazza, koja je bila moja najdraža utakmica. A koja je najdraža utakmica koju si odigrao? Finale Evropskog prvenstva u Litvani, to mi je ostalo u sjećanju, urezano nekdje gdje i mislim da je nikad neće zaboraviti. Vjerujem da si ti djeci jedan od uzora u košarci. Ko je tvoj? Pa, nažalost, moj uzor u košarci je preminuo u saobraćajnoj nesreći, bio je Kobe Bryant. LeBron James ili Michael Jordan? Michael Jordan, naravno. Kino ili pozorište? Kino. Neostvarena želja? Da se ostvarim kao otac. To je neka želja koja je svakog muškarca, treba da mu bude želja u životu, pa eto, to je moja jedna ostvarena želja koju se nadam da će se desiti jednog dana. Najdraži grad u kojem si živio do sada? Sarajevo. I Bihać. Šta ti nedostaje iz Bosne kada si u Americi i obrnuto? Iskreno, kad sam iz Amerike, u Bosni mi ništa ne nedostaje. Osim, ajmo reći, tog natjecateljskog duha, tog sporta. A kad sam u Americi, sve mi nedostaje. Šta najviše vrijedi vidjeti u New Yorku? Šta najviše vrijedi? Najviše vrijedi vidjeti utakmicu Brooklyn Netsa. Najviše vrijedi, vjerovatno, taj Empire State Building i Kip Slobode. Da se ne baviš košarkom, čime bi se bavio? Pa futbalom, vjerovatno, jer sam ja prije košarke trenirao futbal i jako dobar bio u tome. Znaš li kuhati? Znam, okrenem onaj telefon i spremno dođem sve. Takav sam ti ja kuhan. Šta slušaš dok treniraš? Od narodne muzike, od Halida do Džale i Bube. Zavisi u kakvom sam moodu taj dan. Ljeto ili zima? Ljeto. Najbolji savjet koji si dobio? Da ako postoji rješenje da se džaba sikiraš, a ako ne postoji rješenje da se opet džaba sikiraš. Reci mi, u kojoj se ti odjeći najbolje osjećaš? To je jako dobro pitanje. Naprimjer, kad je neka ono svečanija, naravno uvijek je bijelo, ali najkomotnije se osjećam u trenerci, kao što sad vidiš u obliku. Šta Džanan uvijek mora imati u frižideru? Ovo je dobro pitanje, mlijeko. Za kraj, reci mi, koja ti je omiljena serija? Ima i dosta stvarno, ima dosta, ali reću da je The Last Dance bila omiljena serija, omiljena dokumentarac, odnosno 10 epizoda serije, sad o Michael Jordanu i Chicago Bullsima. Hvala ti, Džanane, što si bio naš gost. Nadam se da kad dođeš u Bosnu da ćemo zajedno igrati košarku i da ćeš mi pokazati par trikova koje ti koristiš. Naravno, meni je zadovoljstvo što sam bio gost u ovakvoj emisiji. Nadam se da će biti prilike i kad budemo u Sarajevu da se vidimo i da odradimo ovo face to face. Hvala ti, vidimo se. Hvala vam, čao.